Nema nam pomoći bez Allahove pomoći. Nema nam zaštite osim kod uzvišnog Allaha. Nema nam snage niti moći bez Allahove pomoći. Znaj da je istinska snaga kod našeg stvoritelja, koji je potpuno neovisan od svih svojih stvorenja, koji nam daje sve što nam je potrebno za život na ovom svijetu. Uzvišeni Allah određuje i kada će sunce izaći i kada će zaći. Uzvišeni Allah određuje i kada će proljeće i ljeto i jesen i zima doći. Uzvišeni Allah iz svoje svemoći, svoje snage, daje nam sve što je potrebno za naš život na dunjalku, a od nas traži samo da njemu budemo pokorni i odani, da samo njemu ibadet činimo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.